Gradske teme. 13:18, poštovani slušatelji, dobar vam dan. Kao što smo i najavljivali kroz dan, u nastavku nam slijedi emisija Gradske teme. S nama u studiju su gradonačelnik grada Đurđevca, gospodin Hrvoje Janči. Evo za početak, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i lijep pozdrav svim slušateljima. Isto tako, tu je i predsjednik gradskog vijeća grada Đurđevca, gospodin Željko Lacković. Dobar dan i vama i dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav svim vašim slušateljima. Evo, gradonačelniče, jučer je otvoren prostor za udruge u Domu kulture u Đurđevcu. Koje udruge, što se sve radilo, evo upoznajte nas malo za početak s tim. Pa evo, jučer je praktično napravljen zadnji dio i svečano otvoren zadnji dio Doma kulture. Nakon što je napravljena energetska obnova, uređen prostor kina i okoliš, zadnja faza je bila uređenje prostora za udruge i uređenje sanitarnih čvorova. Jučer smo imali i svečanu primopredaju ključeva za prvi 7 udruga koje će koristiti ove prostore. To su Naš Kud i Gradsko kazalište, koji su svojevrsni domaćini u Kudu i koji tamo najviše koriste prostore. Zatim imamo našu udrugu žena grada Đurđevca i udrugu žena Narcise, koja će također biti ovdje u tim prostorima. Imamo klub žena, šahisti koji broje 50-ak djece, odnosno članova, koji do sada nisu imali najbolje prostore za rad. I udruga Osmijeh, koja provodi brojne europske projekte i koje će zapravo tamo raditi sa djecom poslije škole. Oni imaju jedan oblik pomoći u učenju i druge aktivnosti. Eto, to su bili prvi, odnosno predsjednici ovih udruga su bili prvi u Domu kulture. Bili su zadovoljni prostorima, naravno da moraju sad urediti još u skladu sa svojim udrugama, ali svakako jedan funkcionalan prostor koji će doprinijeti aktivnosti i razvoju suradnje među udrugama na tom području u Domu kulture. Sve ove nabrojene udruge zapravo jedva su dočekale svoje prostore. Gospodine Lacković, hoće li i druge udruge moći koristiti ove prostore? Da, upravo tako. Sve udruge s područja grada Đurđevca moći će slobodno koristiti. Neki imaju veće potrebe za korištenjem, neki manje. Neki će držati svoje dokumente, registratore, ono što imaju od dokumentacije i koristiti samo za sastanke. Neke druge udruge su opet aktivnije i imaju potrebu za radnim prostorom, pa će koristiti taj treći dio, jer je sve podijeljeno u tri dijela. Šahisti će biti vjerojatno najčešći tamo u korištenju, ali apsolutno sve udruge koje su registrirane, koje djeluju na području grada, moći će na adekvatan način održavati svoje sastanke, svoja druženja, i ja vjerujem da će to biti jedan novi dnevni boravak u našem gradu, da svi oni koji imaju potrebu negdje sjest, organizirati jedan mali sastanak, druženje sa udrugama iz drugih dijelova, upravo su to naglasili, da će sada imati konačno odraditi si normalan sastanak, da ne moraju biti u kafiću, da imaju normalan prostor, tako da će ovo sve doprinijeti da naš Dom kulture živi što bolje. Evo, jučer, odnosno u utorak je održan, bio je Dan Svetog Florijana, pa ste posjetili naše vatrogasce, gradonačelniče. Što ste tamo vidjeli? Evo, upoznajte nas malo i s tom temom. Pa u utorak smo iznenadili naše vatrogasce u 7 sati ujutro na zamjeni smjena. Došli smo u zgradu javne vatrogasne postrojbe, gdje su zajednički naši vatrogasci i naši policajci. Čestitali smo im Dan Svetog Florijana, zahvalili na njihovim aktivnostima, evo, ne samo oko njihovih redovnih poslova, nego i oko brojnih aktivnosti koje su povezane sa pandemijom COVID-a, jer oni su, evo, jedna od glavnih operativnih snaga na području grada u našem stožeru civilne zaštite. Održani su i dani otvorenih vrata. Evo, klincima je tamo zapravo bilo najzanimljivije. Naša ekipa ih je posjetila. Evo, gospodin Lacković, možda osvrti na to. Prvo je bilo klincima zanimljivo, drugo, vidjeli su kako žive i rade naši vatrogasci. Netko od njih možda će biti sutra pravi veliki vatrogasac. Svi u jednom momentu moraju doći u kontakt sa vatrogastvom. Znamo da je u našoj
županiji vatrogastvo jako razvijeno, da ima najveći broj vatrogasaca po broju stanovnika u cijeloj Republici Hrvatskoj i to je jedan od načina kako oni prezentiraju tu svoju humanu djelatnost i vjerujemo da će u budućnosti biti dovoljno zainteresiranih da se bave vatrogastvom. Dakle, ovo je bio jedan interesantan dan za sve one koji su posjetili i vidjeli jedan radni dan naših vatrogasaca. Gradonačelniče, evo danas je objavljen javni poziv studentima za stipendiranje od strane grada Đurđevca. Upoznajte nas evo i s tom temom. Pa objavljen je javni poziv da se jave svi studenti s područja grada Đurđevca koji planiraju koristiti stipendiju grada Đurđevca. Stipendije su omogućene za sve redovne studente s područja grada u iznosu od 50 kuna po ECTS bodu za sve studente, dok je evo za studij u Đurđevcu, studij računarstva i informatike, iznos 100 kuna po ECTS bodu, odnosno to je 3000 i 6000 kuna godišnje. Danas je objavljen poziv da se jave svi studenti, prijave će se raditi u dva koraka, dakle sada je bitno da se svi prijave, da daju svoje osnovne podatke, a tamo u 9. mjesecu kad upišu godinu će dostaviti i potvrde o upisu i ovo ostalo što nam je potrebno, ali mi moramo napraviti evidenciju i registar, odnosno bazu podataka tih studenata da bi mogli kasnije to vrlo jednostavno realizirati. Imamo jednu zanimljivost, odnosno jedinstven model, isplata se vrši po ostvarenom ECTS bodu, znači student neograničeno puta može podnositi zahtjev za isplatu praktično kad položi svaki ispit da ostvari stipendiju. Evo, vrijedi se potruditi. Detalji su dakle na web stranici grada Đurđevca. Nastavno upravo na ovu temu, jesu li bili sa sveučilišta Sjever ovdje u gradu, gospodine Lacković? Pa oni su zapravo glavni pokretači cijelog ovog projekta. Mi smo tu jedan tehnički suport, cijeli teret obveza je bila na njima. Mi im se i ovom prilikom zahvaljujemo. Bili su prošli tjedan, pogledali su radove koji su pri završetku. Čeka se potpis rješenja koje kod ministra na potpisu da se dostavi se učilištu, da se može staviti službeno na stranicu, već to tamo stoji određeno vrijeme, ali nadamo se da će uskoro stići i se učilištu taj dokument da mogu staviti na stranicu gdje su prikazani svi fakulteti koji se mogu upisivati. Suradnja sa sveučilištem je izvanredna, oni rade jedan jako dobar, moderan i atraktivan posao na području visokog obrazovanja. Oni su nedavno svoj 30. studijski program verificirali, dakle oni su jedno propulzivno, moderno sveučilište koje stvara kadrove za posao, ne za burzu rada i veseli nas suradnja i činjenica da ćemo raditi u budućnosti još neke projekte, a najavili smo da je u planu i internacionalno sveučilište koje je već trebalo realizirati od strane sveučilišta Sjever. Oni nisu prihvatili realizaciju takvog jednog projekta, bojeći se kako bi to u konačnici ispalo. Strani investitor je to napravio u Srbiji, odnosno u Vojvodini, i mi smo svakako kao grad, kao zajednica zainteresirani za jednu vrstu takvog ulaganja koje bi još više diglo grad Đurđevac i tamo gdje su studenti, tamo se doseljava, tamo je kvalitetna radna snaga i razvoj gospodarstva prema tim novim tehnologijama koje bi se tamo predavale. Tako da jedno vuče drugo i vjerujem da ćemo u budućnosti doseći nešto što se vjerojatno malo tko mogao uopće nadati da se može dešavati u našem Đurđevcu. Evo, idemo se osvrnuti na još jedan posjet koji ste jučer obavili. Naime, posjetili ste udrugu Mali princ koji je evo bio povod, gradonačelniče. Pa evo, nažalost, zbog ovih vremena se ne možemo družiti koliko je to inače bilo normalno, ali jučer smo imali posebno lijepi razlog. Otvorene su ponude na javnoj nabavi za izgradnju kuće podrške Mali princ. U tijeku je pregled dokumentacije, u narednim tjednima bit će odluka o odabiru i krenut će gradnja samog objekta kuće podrške. Dakle, osim objekta kojim će se osigurati prostori za poludnevni dnevni boravak, organizirano stanovanje i za rad same udruge,
uredit će se i cijelo dvorište i zajedničko dvorište sa zgradom koju koriste odjeli za učenike s teškoćama u razvoju, i zapravo će oni zajednički moći u budućnosti planirati svoje aktivnosti na tom prostoru i moći će tamo provoditi dane. Korisnici su bili vrlo zadovoljni, evo svi jedva čekaju da pogledaju početak radova i rekli su da će redovito obilaziti radove i dojavljivati eventualne propuste u gradnji. Evo, članovi udruge Mali Prince djeluju i izvan našeg grada, zapravo surađuju s udrugom Latice i udrugom Maslačak, ili tako, gospodin Lacković? Da, u našoj županiji aktivno djeluju, dakle, dominantno tri udruge koje ste spomenuli, dakle, koje skrbe o korisnicima, odnosno o djeci koja imaju poteškoće u, intelektualne poteškoće u razvoju. Latice su koprinička udruga koja broji otprilike 50-ak djece. Oni su prošli jedan težak put. Bili smo nedavno i kod njih, kod gospođe Nevenke Fuchs, koja je njihova predsjednica. Oni su recimo sami morali kupiti svoj objekat i roditelji 51 korisnika, dakle djece, su jamci na taj kredit, da će taj kredit biti vraćan. S druge strane, prijatelji naših malih prinčeva i princeza su i Maslačci iz Križevaca, koji imaju 40-ak korisnika, odnosno djece, njih vodi gospođa Tamara Premuš, i s njima imamo jako dobre odnose. Naš Mali Princ je praktički generator i pokretač svih tih projekata koji se apliciraju na europske fondove. Oni i Maslačci i Latice imaju po 7 asistenata osobnih koji su riješeni preko projekta kojeg vodi naš Mali Princ, a tu želim posebno se zahvaliti i istaknuti ulogu predsjednice Kristinke Štefan. Dakle, svi oni rade vrijedno i bore se za svoju djecu i za svoje mjesto pod suncem. Ono što svi naglašavaju je zapravo činjenica da nisu dovoljno vidljivi od same zajednice, dakle od gradova i županija. Ovdje kod nas je to drugi slučaj, ali moramo isto tako reći da niz asistenata, dakle to su ogromni sustavi i potpore pomoći koji se ostvaraju preko europskih socijalnih fondova, dok recimo naša županija, bak sam jučer pitao kolika sredstva izdvaja, dakle ukupno je 120 djece, dakle 42.000 kuna za cijelu godinu za 120 djece, za udruge. Prije toga godinu dana imali su svaki po 11.000 kuna, dakle ukupno je bilo 33, sada su dobili 42, i tu zapravo možemo vidjeti koliko su zanemarene upravo te socijalne skupine od strane onih koji bi trebali voditi. Grad Đurđevac je pripremio i otkupio zemljište i pripremio dokumentaciju i bio spreman za apliciranje na europske fondove. Najatraktivniju poziciju u gradu, dakle gradsku upravu i dvije susjedne zgrade su stavljene na raspolaganje udruzi invaliditeta radi centra za osobe sa invaliditetom. Opet jedan projekt od 15 milijuna kuna i sve to napravljeno u jednoj suradnji, dakle udruga i grada, a te suradnje zapravo niti na području ostalih gradova, ali niti u odnosu na županiju nema, i to je nešto što svakako predstavlja jedan loš odnos prema onima koji bi nam trebali biti najpotrebitiji, i od onih koji raspoređuju novac sviju nas na prvom mjestu. Često znate isticati tu dobru suradnju s udrugama. Gospodine Lacković, moram vas onda pitati koja je, možemo reći, tajna u tome? Tajna uspjeha, evo. Pa morate vidjeti uvijek one koji su slabi. Ne smijete vidjeti sebe na prvom mjestu. Ako vi ste osoba koja ste na nekakvoj odgovornoj poziciji za koju ste dobili povjerenje građana, onda je prvo da kada raspolažete tim sredstvima tih građana pomognete i vidite one koji su najpotrebiti. Često to nije niti pitanje novca, to je pitanje organizacije, pitanje prioriteta. Tako da oni svi koji se nalaze u takvim skupinama jako dobro vide tko ih vidi, tko ih ne vidi, ali više ih se ne vidi nego što ih se vidi. I evo, na kraju emisije, gradonačelniče, možda još samo osvrt na kampanju. Evo, kakva je situacija u kampanji s obzirom na ove, možemo reći, otežane uvjete u kojima djelujete sad trenutno?
Pa kampanja u Đurđevcu traje 4 godine. Imamo brojne projekte u provedbi koji su zapravo pokazatelj i uspješnosti i rezultata koje smo ostvarili svi zajedno. Mi se družimo sa građanima, neće biti nekih velikih okupljanja zbog situacije sa koronom. Osim toga, znači, neće biti neke posebne kampanje, osim naravno poziva svim građanima da izađu na izbore, jer bitno je da nam daju svoje povjerenje, da bi mi mogli i dalje razvijati i grad i županiju ovakvim velikim tempom kakav imamo ovdje u Đurđevcu. I evo, gospodine Lacković, kako se ovo organizira na nivou županije, kako izgleda kampanja? Pa kampanja je različito, da li ste vi napadači ili branite poziciju, dakle gradonačelnik je taj koji će braniti i isticati ono što je napravljeno. Što se tiče moje kampanje, ja sam izazivač i moram zapravo ukazivati na sve ono što nije napravljeno, što je trebalo biti napravljeno, a jasno da ove okolnosti u značajnoj mjeri otežavaju i vidljivost i dostupnost, ali isto tako, kao što je rekao gradonačelnik, ja sam sa svojim timom svaki dan na terenu, nema gdje nas nema, od križevačkog prigorskog kraja, od njihovih dvoraca, od njihovih tamo orehovečkih vinograda, razgovaramo s ljudima, prošli smo cijelu Podravinu, svaki dan smo u Koprivnici, nastojimo širiti optimizam i pozitivu, jer smatramo da samo pozitivnim pogledom na stvari možemo nešto promijeniti. Svjesni smo da naša županija stagnira i po osjećaju, ne samo po statističkim podacima. Ukazujemo da je potreban jedan brži, snažniji razvoj županije. Ukazujemo i na uzroke takvoga stanja. Dakle, mi smatramo da je naš župan, gospodin Koren, već predugo u toj fotelji za koju se toliko silno bori sada i za koju smatra da ju treba, evo, i nakon gotovo 20 godina dalje zadržati. Silno se trudi pokazati da nije umoran, da ima ambicije, da ima vizije, no nažalost sve ovo što mi jako dobro znamo ga demantira i ja vjerujem da birači koji i u statističkim anketama pokazuju da očekuju i trebaju promjenu, njih gotovo više od 70%, će to na predstojećim izborima i pokazati, dakle, izlaskom na birališta. Evo, rekli ste da ste izazivač, kakve su onda vaše procjene, evo? Pa evo, za razliku od gospodina Korena i gospodina Kešera, koji su ovak dosta nervozni, ja sam potpuno smiren, smatram da svojim dosadašnjim radom i angažmanom u politici sam pokazao što mogu, na koji način ja radim, kakva je moja vizija stvari, kakvi su rezultati mog djelovanja, ne samo u javnom prostoru, nego i u privatnom, i ja mislim da je toga svjesno velik broj birača, naročito ovdje kod nas u podravskom dijelu. Također želim reći da je sve više nezavisnih platformi, da li se oni zovu nezavisni ili kandidacijske liste grupe birača. Na prošlim izborima je bilo 20, na ovim izborima je 33 nezavisne platforme. One su jedna nova snaga i dokaz da se više jednostavno kroz postojeći stranački sustav starih stranaka ne može djelovati i da imamo uslijed toga jednu negativnu percepciju birača, da su političari foteljaši, da nemaju vizije, da ne žele ništa raditi, i sve to dovodi do lošijeg i lošijeg kadroviranja. Dakle, mnogi od načelnika ili župana koje su izgurale stranke ne bi mogli biti niti pročelnici bez tih stranaka, a oni vrijedni, marljivi, pametni, ambiciozni koji bi željeli mijenjati stanje u društvu nailaze jednostavno na nepremostive prepreke i sada kroz nezavisnu scenu, nezavisne platforme ponovno pokušavamo. Ja sam vrlo optimističan jer vjerujem da je to toliko opće prisutno i da se može praktički osjetiti strah ovih stranaka i njihovih kandidata od činjenice da, recimo, mene vide u drugom krugu, a ja, kao što sam rekao, potpuno opušteno idem i pokazat ću zapravo da se može napraviti i ono što oni misle da je nemoguće. Dakle, ući ću u drugi krug i u drugom krugu ću pobijediti na izborima za našeg župana Koprivničko-križevačke županije. Evo, razmišljam kako završiti emisiju, pa ću onda oko jednostavno sretno.
Hvala vam. Vama hvala na dolasku, a vama poštovani slušatelji na pažnji. S nama u emisiji Gradske teme u programu Podravskog radija bili su gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči i predsjednik Gradskog vijeća grada Đurđevca Željko Lacković. Do idućeg petka, lijepi vam pozdrav. Gradske teme.